Pozdrav svima ljudi, Karlo ovdje i danas ću vam pokazati, dobro, ne za sve challenge i reći kako riješiti osmi vik u chapteru 2, znači challenges, evo ga, znači ne alter ego, nego da, evo vidite, znači imam tu tri challenge koje trebam riješiti. Ali ja ću vam pokazati sve challenge, tako da jednostavno šta ćete vidjeti, ono samo tri challenge, eto to je to. Ne, nego, znači sve ću vam pokazati, sve challenge i kako ih treba riješiti, ili ako vam to neću pokazati onda ću reći. Znači, prvo što trebate napraviti je, znači prvi challenge je deal damage to descending supply drops. Što trebate napraviti? Trebate uzeti neki AR, neki, najbolje vam je uzeti neki AR, ili ajde dobro sniper, ili RPG, ali AR vam je najbolji. I što trebate napraviti? Trebate samo dilati damage, odnosno praviti damage supply dropu, znači ne pucate u onu plavu kutiju, u kojoj je municija i sve ostalo, oružje naravno i to. Nego pucate u onaj balon koji je gore, znači. I onda naravno trebate dilati, znači, odnosno trebate 200 damage-a dati tom supply dropu, odnosno pucati po njemu. E, i znači drugi challenge, a ima ih sve ukupno 11, je Eliminations and at Hydro 16 or Holy Hedges. Znači evo ga, di Holy Hedges, mislim da je tamo negdje na kraju. Nije, evo ga, tu je. Znači, Holy Hedges, znate i sami gdje je, evo ga, tu je. Vidite ovdje gdje pokazujem, to vam je Holy Hedges. Ovo je grad. I znači tu trebate sletjeti i trebate ubiti tri lika, znači ili tu, ili u Holy Hedgesu, ili ovdje u ovom Hydro 16-u. Znači jednostavno samo odete tamo, lutate, uzmete neko oružje i eto ga, ubijete tri lika. Svejedno je, znači možete ili tamo u Holy Hedgesu ili ovdje u Hydro 16-u. Evo ga, vidite kako izgleda Hydro 16, vidite ga ovdje na mapi. Evo ga, samo malo. I evo ga, to je to. Eto, znači sada treći challenge je search a supply drop within 10 seconds of its landing. Znači, jednostavno trebate samo, najbolje vam je prvi challenge, gdje trebate dilati damage supply dropu, i ovaj treći vam je najbolje jednostavno ići u Team Rumble, zbog toga što tamo ima puno supply dropova i toga. Pa, znači, za ovaj challenge trebate jednostavno otići u Team Rumble, po mogućnosti riješiti dva challengea ako možete odjednom. Znači dilati damage i onda brzo, što prije, pretražiti taj supply drop, zbog toga što kada on sleti i prođe 10 sekundi poslije toga što je on sletio, vam se više ne računa, da, više vam se ne računa, nego morate u tih 10 sekundi. Ok, znači sada četvrti challenge, a to je complete the swimming time trials at Lazy Lake and east of Hydro, šta sam to stisnuo, or east of Hydro 16. Znači, east of Lazy Lake, evo ga, tu je Lazy Lake, vidite ga. I, dobro, ajde, prvo ću vam pokazati ovaj tu gdje je, za ovaj east of Hydro 16.
Znači, ne ono tamo, nego ovdje. Dođete ovdje, ovdje negdje ako hoćete, skočite ovdje u ovu rijeku, more, mislim nije more, kaj god već je, recimo da je rijeka, a možda je. I jednostavno, tu bi vam negdje trebao biti onakav time trial kakav ste sad malo prije vidjeli tamo, malo dalje. I što trebate raditi, uključite challenge na ovaj, dobro, na kontroleru samo trebate držati kvadrat malo više i onda ćete trebati otprilike ići ovom nekom putanjom. Ovako, tu negdje bi vam trebali biti ti kao kružići, neki kao plavi kružići sa i ništa sa. I jednostavno idete ovdje, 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 ne znam jer treba u sredini ili tu. To se sad ne sjećam, ali mislim da je ipak ovdje i evo ga, ovdje negdje su vam zadnja dva, ovdje je jedan i ovdje je drugi, zadnji, odnosno predzadnji i zadnji, to sam mi htio reći. E, sada, ajde, idem back to hub. Onda, za ovaj challenge koji je kod Lazy Lake-a. Lazy Lake, di je? Nema Lazy Lake-a. Onda ću ići Frenzy Farm. Znači, Lazy Lake vam je ovdje. I taj time trial vam je ovdje. Evo ga. Okej. Okay. Riftao sam se. Samo izađete iz Battle Bassa i naravno krećete, odnosno idete prema ovdje ovom markeru gdje sam ja otprilike postavio, znam da ga naravno vi nećete imati, ali vidite gdje je ta lokacija otprilike. Znači, jednostavno, kada sletite, uzmete neko oružje ili ne morate, po vašoj volji, želji, kako god. I tu bi vam negdje trebao biti time trial, onaj kao kružić na kojem je timer, samo ga opet uključite i krećete ovdje ovako ovom putanjom, samo idete tu gdje ova rijeka ide, ne obazirate se za to tu gdje za ove fishing spotove ili kako god se to zove, nego samo idete ovdje, naravno po toj putanji su vam ti kružići, ovdje negdje vam je zadnji. Skočite tu ovako i tu bi vam negdje otprilike trebao biti zadnji kružić ovako tu negdje. I eto samo kod ovog challengea sam skužio da ako se sjećate na početku su naravno puno igrača je tu gradilo one kao ovakve platforme samo tamo. I naravno ubije vas. I šta onda napravite? Naravno ne riješite challenge i onda morate iz početka i onda ako vam još neko je tako ono samo pazite se na kraju zbog toga. Rađe onda tu negdje gore stanite, mislim. Pa onda pogledajte. Znam da ćete možda izgubiti vrijeme, ali eto. To vam ja preporučam. Sada sljedeći challenge je, odnosno peti challenge je Eliminations without aiming down sights. Nisam siguran jer ću ja sad ovo dobro reći, ali mislim da samo trebate uzeti neki shotgun ili tako nešto, po mogućnosti shotgun ili RPG i znači samo pucati ono u neprijatelja i probat ga ubiti da kao da ne okrećete kameru gore ili dolje, tako nešto, nisam 100% siguran, ali mislim da je tako nešto. Onda sljedeći challenge, šesti, je pull an item, pull an opponent and catch a fish using a harpoon gun. Znači, jednostavno, trebate, oprostite, trebate naći neki harpoon gun i trebate onda jednostavno doći ovako tu negdje, tu gdje vam je ovo ovako bijelo, gdje vam ima puno riba,
upečati ovaj item, ribu i item ribu i nekog neprijatelja. Tako da mi je to najbolje riješiti u Team Rumble-u. Onda sljedeći challenge je sedmi challenge je deal damage to opponents within 30 seconds of using a glider. Znači, trebate samo dilati damage neprijateljima 30, u vremenskom roku od 30 sekundi koristeći glider. Odnosno, kada landate, onda valja od 30 sekundi. I, znači, osmi challenge je search two chests within 30 seconds of each other. Što trebate napraviti samo što brže znači, na primjer, evo neke dobre lokacije gdje ima puno chestova, evo na primjer Lazy Lake, odete tu na primjer evo na ovu tu kuću ili tu neku, pretražite dva chesta što brže i to je to. Riješili ste challenge. Harvest wood within 60 seconds after landing from the battle bus in a single match. Što trebate napraviti? Jednostavno trebate otići, najbolje vam je, preporučavam da otiđete u Weeping Woods i tamo, znači ne morate odmah ići na kuću ili bilo gdje, znači nije uopće bitno gdje idete, samo da idete tu negdje kod Weeping Woodsa ili u Weeping Woods. I jednostavno tu, pošto vidite da ima puno drveća, samo skupljate materijale dok ne vidite da ste riješili challenge. Odnosno, trebate skupiti 300 materijala. Onda sljedeći, odnosno 10. challenge je, ovaj prošli bio 9. je deal damage with two different weapons within 30 seconds. Znači, jednostavno trebate uzeti neka dva oružja. To ćete i tako vjerojatno riješiti niti da ne znate za taj challenge znači samo uzmete neka dva oružja, na primjer evo sad ja imam pištolj i najbolje mi je uzeti znači SMG i shotgun i samo prvo shotgunom lika puknuti i onda ga samo još jednom SMG-em. Mislim naravno da ga hoćete ubiti, onda ga ubite. Ali kužite kaj hoću reći. I zadnji challenge. I naravno to vam treba biti u 30 sekundi, tako da evo samo znate. I sljedeći challenge je search hidden i found in the dive loading screen. Znači 11. challenge, zadnji challenge za ovaj week je, odnosno tjedan, je da trebate jednostavno, di je ovaj, dobra, ajde idemo ovdje, da trebate pronaći slovo E u loading screenu, u dive loading screenu. Evo ga, znači, odete ovdje kod blizu ovog Hydro 16-a, ovdje na ovaj most i šta trebate napraviti, trebali biste, jučer sam vam isto napravio video o tim slovima gdje se svako slovo nalazi, pa evo ga, to je znači onaj isti challenge. Evo gle, čak sam našao ljamu, ali ovo ipak nije pravi meč. Jednostavno trebate otići ovdje, vidite ovu lampu i tu bi vam na, sam malo jer mogu skočiti, mogu. Evo ga, tu biste trebali landati. Ako ne možete, onda samo ovako napravite rampu. Nije bitno jer srušite lampu ili ne, ali odnosno ovu uličnu rasvjetu. I ovdje bi vam se točno, gdje vam je ovo plavo, iznad toga bi vam ovdje ovako trebalo biti sad slovo I. Ovdje ispred mene.
I eto ga, kada ga pretražite, riješili ste ovaj challenge. Ako ste riješili naravno one sve prošle koje sam vam pokazao, evo ga, čak sam našao sada i harpun. I eto ga, to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, nadam se da nije predugačak. I naravno podržite ga lajkom, šerom, subscribeajte se, komentirajte i to je to. Do sljedećeg videa, pozdrav!